Poplave gradskih prometnica i izbijeni šahtovi nošeni bujicom vode nisu slika i prilika uređenog grada kojemu težimo. Da problem postoji svjesni su svi, no čini se kako nisu usuglašani oko toga čija je to odgovornost. Iz gradske uprave ranije ovog tjedna na naš upit odgovorili su sljedeće. Višegodišnja nebriga i izostanak ulaganja u izgradnju sustava oborinske odvodnje na području grada Dubrovnika dovodi do efekta plavljenja uslijed većih padalina. Sama činjenica da je prvi veliki projekt oborinske odvodnje nakon 10 godina bio upravo projekt Vukovarske ulice, dovoljno govori o nebrizi prethodnih gradskih uprava po pitanju rješavanja oborinske odvodnje, a što zahtjeva iznimno kompleksno i višegodišnje ulaganje. Kontaktirali smo i bivšeg gradonačelnika Andra Vlahušića i Vida Bogdanovića. Vlahušić kaže kako su ga ljudi koji su sada na vlasti tijekom njegovog mandata sabotirali, a Bogdanović drži kako je odgovornost i na Hrvatskim vodama. Na jučerašnjoj konferenciji za medije čelnici vodovoda istaknuli su kako su sustavi zastarjeli, te kako su sasvim sigurno potrebna nova ulaganja u oborinsku odvodnju. U zadnjih 30 godina, odgovorno tvrdim pa neka me neko demantira, od sve infrastrukture ovoga grada, vode, struje, kanalizacije itd. najmanje se ulagalo u oborinsku odvodnju. Ono što je grad Dubrovnik započeo kao vlasnik oborinske odvodnje, i dobro je da je započeo, to je Vukovarska ulica i ulica kardinala Stepinca. Dao Bog da se tako nastavi. Za plutanje prometnica nije odgovoran vodovod Dubrovnik. Dakle, to je zbrinjavanje oborinskih voda, nadležan je grad Dubrovnik. Upravni odjel za promet nadležan je za održavanje slivnika i rešetki na području grada Dubrovnika. Točnije to za njih sukladno ugovoru obavljao vodovod jer ima za to potrebne strojeve. Potezi vodovoda ovise o sredstvima iz grada Dubrovnika, a o planovima gradske uprave u pogledu gradnje oborinske odvodnje htjeli smo više saznati od resornog pročelnika Đura Šutala, no na našu molbu za televizijsku izjavu do zaključenja ovog priloga nismo dobili odgovor. Inače, jedna od ulica koja je bila gotovo u potpunosti pod vodom svakako je ulica Iva Vojnovića, a s time je povezana i ulica Marka Marojice koja vodi do novo izgrađenog studentskog doma. Bivši gradonačelnik Andro Vlahušić istaknuo je nedavno za DUTV kako se usporedno s radovima na domu trebala rekonstruirati i prometnica koja tuda prolazi. Evo što su nam iz gradske uprave prije godinu dana rekli na tu temu. Grad je planirao sanaciju oborinske odvodnje toga dijela grada, dakle ne odnosi se samo na ulicu Marka Marojice. Već dugi niz godina postoji problem plavljanja ulice Iva Vojnovića koji se onda preljeva i na vrtić Palčice. Međutim, dolazi do izražaja taj problem sad kada je ta velika gradnja u tijeku. Izrađiva se projekt koji bi trebao dio odvodnje sa Iva Vojnovića kroz ulicu Marka Marojica usmjeriti na Batalu, na novi podmorski isput. Izrada dokumentacije u tijeku i očekivamo da će se završiti tijekom ove godine. Dok se prebacuju loptice s jedne institucije na drugu, problem s oborinskom odvodnjom, točnije činjenicom kako nije odvojena od fekalne, i dalje ostaje, a na površinu isplivavaju baš u ovo ljetno doba, sijući strah među građane i goste, a odgovora dokad će to biti tako još uvijek nema.